Dragi gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mama u fokusu. Za one koje nas redovno prate, već znate šta ću reći, a to je da itekako cijenimo mame. One su važan dio našeg društva i ono što mi ovdje pokušavamo u fokusu je dati platformu mamama da ispričaju svoje neispričane priče. Jedna kineska poslovica kaže da jedan razgovor sa mudrim čovjekom vrijedi kao nekoliko mjeseci čitanja knjiga. Pa ja mislim da ćete upravo danas to iskusiti, kao i ja, jedan vrlo mudar razgovor s jednom mudrom zagrebačkom damom. Sa mnom je danas u društvu Maja Horvat. Maja, ja te pozdravljam. Pozdrav tebi, Petra. I kako to biva uvijek na početku, zamolit ću Maju da nam se predstavi, nešto malo kaže. Tko je Maja Horvat za one koji te ne poznaju? E pa hvala ti, Petra. Jako si me nahvalila u toj mudrosti, ne znam sad... Istinito! Ne znam jer se mogu složiti, ali dobro, prihvaćam. Dakle, ja sam Maja Horvat. Živim već jako, jako dugo u Zagrebu. Zapravo nisam Zagrepčanka, rođena. Ali tu sam već 45 godina, dakle od studija. A to te kvalificira? A to me kvalificira da sam Zagrepčanka i tako se osjećam zapravo jer tu smo ostvarili dom, moj suprug i ja, i tu su se rodila djeca naša i ne znam, kad god se vraćam u Zagreb, vraćam se doma. Evo, to bi bilo što se tiče Zagrepčanke. Da. Šta za tebe znači razgovaramo ovdje sa mamama kad se spomene riječ mama ili majčinstvo? Šta to za tebe znači? Pa za mene znači jako puno zapravo, jer upravo možda zbog te riječi ili majčinstva na neki način ja sam se odrekla karijere u početnom nekakvoj fazi mojeg mlađeg života, jer na drugoj godini fakulteta neplanirano sam ostala trudna i zapravo bilo je pitanje što sada učiniti, jer nas dvoje smo imali stipendije i to su bile vrlo male stipendije i bili smo u studentskom domu, što je značilo jako upitno kako s bebom i financijski i sa smještajem, i tu je bilo negdje na vagi. Međutim, budući smo se mi već bavili duhovnim stvarima, meditacijom, jogom, bili smo vegetarijanci, živjeli smo jedan čisti, ajde da kažem, život, bili smo bračni drugovi u to vrijeme, partneri, da ne bi netko mislio da se to ovako dogodilo. I ipak, nekako u dubini našeg srca znali smo da naše prvo dijete se treba roditi. I u našim planovima to roditeljstvo nije bilo prioritet. Bio je prioritet završiti fakultet, otići na Novi Zeland. Oh, wow. Da, jer u to vrijeme je to bilo kao neka destinacija gdje se moglo jako dobro živjeti i tako, dobiti odmah posao. Međutim, eto, to su bili naši planovi, ali netko drugi je imao drugi plan za nas. Nisam ovo planirala pitati, ali kako to da onda niste završili na Novom Zelandu? Pa evo to, upravo tako što se rodila beba. Uh-huh. I budući smo se bavili inače, kažem, duhovnim stvarima, tražili smo istinu. I kroz sve te mnoge stvari s kojima smo se bavili, naš život se puno poboljšao, puno, kako bih rekla, živjeli smo jedan stvarno, ajde, ne da nismo griješili, svaki čovjek griješi, ali nismo imali neke poroke, nismo, šta ja znam, izvodili kao što su možda neki drugi mladi imali neke svoje zabave ili nešto drugo, nije to loše, ali mi smo težili nečem drugome i eto tako, putem svih tih traženja došli smo do jedne knjige koja je promijenila naš život, a to je Biblija. I počeli smo čitati Bibliju, istraživati, i ona nas je dovela zapravo među ljude gdje smo vidjeli što znači živjeti istinu i što znači živjeti s Bogom. I nismo imali više tu potrebu ići negdje, nešto dalje tražiti izvan svoje zemlje. I našli smo ono za čim smo, ne znam,
težili i tražili što smo tražili zapravo. Da. Vi ste se onda oba dvoje posvetili nakon toga duhovnom radu. Da, tako? Jeste. Da. Najprije dakle, smo bili u jednoj kršćanskoj zajednici gdje moj suprug već radio kao vršio službu zamjenika pastora. A ja u to vrijeme nisam radila jer smo tako odlučili da dok su djeca mala da ja budem doma sa djecom, eto i radi svih drugih okolnosti da on ima više prilike, zapravo upisao je i studij teologije i tako više da se ja posvetim kući i djeci, a on suprug da može evo tako i studirati uz posao naravno koji je morao raditi. I tako da ja evo tih 10 godina nisam radila prvih i što ne znači da nisam radila jer puno sam radila i sa djecom i ovoga. Radila si od 0 do 24. Tako je i to i plus toga sam radila u zajednicama, u dvije zajednice već kao vjeroučitelj jer sam dodatno 92. završila za vjeroučiteljicu i tako da sam 30 godina zapravo radila s djecom. Naravno, taj vjeronauk se nije u školama održavao, budući je manje đaka nego u većim kršćanskim zajednicama. Ali, znači, išao je redovno prijavljeni vjeronauk na Ministarstvo prosvjete, s tim da još plus toga sam kao voditeljica svake godine bila na dječjim kampovima. Tako da i sa ženama, u doručku za žene. Tako da bilo je to svega, samo nije bilo oficijalno, da kažem, u smislu da je netko za to mi davao plaću, što ja nisam niti očekivala. To je bilo iz srca. To je bilo moj poziv i evo, tako da jednostavno ono što sam ja primala, to sam davala drugima na neki način. A kako je izgledao taj život biti mama, recimo, u 80-ima? Naspram ovog što vidiš danas. To je jako velika razlika zapravo. Recimo, dok su djeca manja bila, mi smo se puno družili unutar našeg doma. Znači, djeca su puno crtala, jako lijepo su oboje crtali, vidjet ćete kasnije i crteže. Neki sam pripremila koje čuvam dakle više 30 godina. I znači igrali smo neke društvene igrice, s tim da su se puno igrali vani na dvorištu, zgrade, parkiću. Bilo je stvarno, kako bih rekla, velika sloboda toga da se nisi bojao dijete pustiti vani da se igraju. Djevojčice su igrali gumi, dječaci loptom, vozili bicikle. Mislim, stvarno ono bilo je jedno opuštajuće. Manje televizije, oni su jako malo gledali televiziju, to je bio možda navečer prije spavanja crtić. Naravno, mobitela nije bilo ni društvenih, ali je bilo puno prijatelja, puno druženja i to je onako nešto što mislim da današnjoj djeci, nemam malo djecu, nemam još eto ni unučad, ali gledam okolo i prijatelje, ipak krećem se u društvo i tako. Mislim da današnjoj djeci zapravo su uskraćena na neki način za to jednu slobodu kretanja, ne da im je, mislim da je netko brani kretanje, nego te društvene mreže, mobiteli, igrice, PlayStation, ne znam šta sve nemaju danas mladi. Lijepo je to, mislim, ne može to nešto toliko strašno naškoditi, ali mislim da ipak ta jedna fizička aktivnost nedostaje djeci i nažalost vidimo da se javlja pretilost kod djece i to je ono recimo što mene i kao prosvjetnog radnika i to jako mi je to tužno vidjeti da je naša zemlja na visokom nivou pretilosti djece u Europi, pa možda i u svijetu. To mi je žao jako, da. Šteta, žalim i ja za tim vremenima. Ja se sjetim kad sam bila dijete, kako je to izgledalo. A s obzirom da si spomenula da ste ti i suprug pronašli istinu u Bibliji, pretpostavljam da je molitva bila važan dio vaših života. Pa me baš zanima na koji način, ili možda imaš neki primjer, ili generalno je molitva utjecala na vas kao roditelje i na vašu djecu. Da, definitivno. Molitva je sastavni dio, ili bar bi trebao biti sastavni dio svakog kršćanina, životni dio zapravo. I to je nešto bilo što smo mi prakticirali svako večer sa djecom i prije odlaska na spavanje.
kod obroka, zahvala za obroke, zahvala za sve što se nam dešavalo tijekom dana. A ono što je možda najupečatljivije i gdje je zaista veliku ulogu molitva odigrala, to je u tinejdžerstvu, kada smo imali, recimo, pa dosta jedan onako malo teži period sa sinom, koji je onako bio isto možda na tatu istraživač, ali malo u jednom drugom smjeru. I znali smo da ga moramo pustiti. Zabrane nisu nikad donijele puno rezultata, ali onako imali smo osjećaj da stalno hoda tih nekoliko godinu, dvije kao po rubu tog isprobavanja, hoće li lijevo, hoće li desno, hoće li pravo. I u tom momentu mogao si ga samo predavati Bogu, moliti se i evo, hvala Bogu, izišlo je na dobro i tu je, ja vjerujem, i to predanje Bogu i znači molitva i zastupanje svakodnevno za njega. I mislim da je to bilo presudno za njegov daljnji život. Znači, to je sigurno tvoj savjet i svim nama, mamama, pogotovo onima koji imaju tinejdžere. Možemo i čitati knjige i svašta nešto, ali na kraju... Gledaj, mi smo čitali, sjetim se samo kad se vratim, pred trudnoću, koliko sam čitala, joj, kako biti mama, kako ovo, ono, kako s djetetom. Sve je to lijepo, dobiješ te neke savjete, pa tako i u vezi tinejdžera. Nema to lošega. Međutim, teorija je jedno, a praksa je drugo. I to, u to sam se uvjerila, evo, sada unazad kad gledam, djeca su odrasla i hvala Bogu, ljudi su na svom mjestu, rade, Filip se oženio, Barbara živi u Americi i tako. Mislim, stvarno, to što smo ulagali godinama nije bilo uzaludno i možda, ne znam, neke moje prijateljice ili dio obitelji su govorili, pa ti ne radiš, izgubit ćeš tolike godine, kako ćeš u penziju, u mirovinu, jel, kako ćeš... I ja mislim da to nije bilo uzalud i meni nije žao. Ja danas imam, ne znam, 30 godina radnog staža, možda će mi tih 10 godina faliti za mirovinu, ali vjerujem da će se Bog na drugi način brinuti uvijek. I brinuo se do sada i vjerujem da će tako i dalje biti. A kako izgleda danas život tvoj kao majke odrasle djece? Da, to je dobro pitanje. Kao što sam već rekla, Barbara već 6 godina živi u Americi i koliko vidim za sada, nema namjeru se vratiti. To je jedan dio koji mi onako malo teže pada, ali sam prihvatila da je to dio života. Evo, prošle godine sam ju posjetila u Houstonu i imali smo divno vrijeme i ona je 3 godine nije mogla doći u Hrvatsku jer je čekala zelenu kartu. No, u ovom slučaju tu pomažu stvarno evo ovi mediji gdje se možeš čuti, gdje se možeš vidjeti. Nekada je pismo putovalo brodom, ne znam, kasnije avionom, ne znam koliko dugo i čekao se ono što kažu kao ozebao sunca, jel, ljudi su čekali od svojih. A danas je to drugačije, dakle mi se možemo vidjeti, čujemo se redovno i tako, ali ipak fizički nedostaje onaj zagrljaj, druženje naše koje smo imale jako blisko i tako. Filip je osnovao svoju obitelj, imam divnu snahu, Inu, teta je u vrtiću, jako voli isto djecu, jako je kreativna. Iskoristimo svaki trenutak za druženje kad god je to moguće. Ne namećem se puno, ne želim biti nametljiva mama, ali kad je nešto potrebno, oni ili dođu i pitaju, ili ja, ako je, neće se oni ljutiti, ako vidim da im nešto trebam reći ili tako. Tako da je to evo, jedan drugi način života dok djeca su s tobom i manja su, ali opet ima isto svoje draži. A kako si se nosila sa sindromom praznog gnijezda? U jednom trenutku, znači, djeca odu. Da. Nažalost, si prije nekoliko godina ostala bez supruga. Kako onda pronaći dalje svoju svrhu i smisao kad se čini da sve ono što je bila i svrha i smisao sad toga možda više nema? Da, nije to uvijek tako jednostavno i znam da mnoga djeca već odrasla se jako teško od roditelja odvajaju i to je u Hrvatskoj kao sindrom jedan. Možda je to iz čisto i nekih
objektivnih razloga, ne znam, stanovanje, financijska strana, a neki su baš jako navezani, ne znam, roditelji, djeca koji su naprosto ne mogu ovoga razdvojiti u tom smislu. Međutim, ne znam, mi smo uvijek tako gradili taj jedan prijateljski odnos sa djecom u smislu i na neki način prirodno je dolazilo, ne znam, kad smo mi već bili kako bih rekla, u godinama i oni u godinama kada je vrijeme da, ne znam, ne idu s nama na godišnji odmor. Oni su išli, ne znam, na dječje, ali na kampove za mlade. I tako je to nekako postepeno dolazilo da oni nisu, znači, stalno bili navezani na nas. I prirodno je bilo kad su, znači, već navršili neki svojih 20, 22, 3 godine, do 5, 25 godina. Došlo je vrijeme da mi jednostavno razdvojimo se, oni su išli nekim svojim putem i mi smo napravili isto tako jednu manju kućicu izvan Zagreba gdje smo stvarno proveli 10 lijepih godina u prirodi. Tu sam zaista uživala u cvijeću i to, ali nažalost evo došlo je tako da je moj suprug prerano preminuo i tu sam isto na neki način eto doživjela taj gubitak, što me jako pogodilo zapravo jer smo bili zaista u jednom predivnoj vezi i braku. Ali znam da to nije rastanak. Je rastanak fizički, ali vjerujem da ćemo se ponovno sastati. I bilo je to, pa ne znam, jesam li bila to ili zaštićena, znam od koga, u Božjoj milosti. I teško je bilo i teški trenutak, ali nikada nisam pala u očaj. I stalno sam taj osjećaj imala, Bog je sa mnom, nisam sama. I u to vrijeme ja sam puno krenula hodati u šetnje, u prirodu. Pronašla sam neki drugi uz, naravno, zajednicu, uz drage ljude, evo, Fokus Team, zajednica moja u Radićevoj, ljudi s kojima se družim. I tu sam pošla, znači, puno u te šetnje, fotografiranje. To mi je bio jedan novi hobi u kojem zaista uživam. I zapravo, kao da prvi puta vidim u prirodi nekakve momente, ne znam, zalaske sunca. Prije smo mi dosta šetali, suprug i ja zajedno, ali uvijek smo pričali, pričaš o obitelji, pričaš o šta se dešava, jedva bi dočekala da dođe doma da popričamo što se danas desilo jednom ili drugom. I tako da sada toga nema, ali nađeš smisao u nečem drugome i tako u proučavanju, čitanju, eto najviše hodanje gdje mi je tu stvarno jedno opuštajuće, gdje mogu razmišljati, meditirati o stvarima, o životu i to je nešto što je na neki način evo bilo novo za mene kad je moj suprug preminuo. Na kraju bi te još samo pitala da s nama podijeliš neki savjet. Znači, za mame i za sve ljude koji nas slušaju. Nešto što bi ti onako, kad bi te neko pitao, Majo, daj nam savjet u našem majčinstvu. Da, pa sad ne znamo će biti... Da, i majčinstvo i život općenito. Pa iz mog iskustva bio je jedan period kada sam imala malo jedan teži odnos sa mojom svekrvom. Naprimjer, je počela živjeti sa nama i tu je malo bilo nategnuto, ali... Shvatila sam da ja moram prva poći prema njoj i zamoliti ju za oproštenje. Iako nije bilo ni ružnih riječi ni ništa, ali odnos je bio narušen. I ono što bih htjela reći, izgladite odnose jedni s drugima i sa svima u smislu ako imamo, da ne zamjeramo. Obično čujem tu rečenicu, oprostio sam ti, ali ti nisam zaboravio. Ja znam da neke stvari... Ne možeš potpuno izbrisati ni sjećanja, dogodile su se, ali oprostiti je nešto jako važno. Jako važno prvenstveno za nas same, a onda i za osobu kojoj oprostimo ili koja tebe traži oproštenje, pa se ti, ne znam, držiš onoga, ma neću mu oprostiti, neću joj oprostiti, ta uvrijedila me za cijeli život. Oprostite ljudi, život je vrlo, vrlo neizvjestan. Evo, vidimo kako nas vrijeme zadesilo i ne znamo i kako ćemo otići sa ove zemlje. A što se tiče majčinstva, mame, grlite, ljubite, mazite djecu, uživajte u svakom trenutku, brzo prođe. Majo, hvala ti što si bila naša gošća u ovom
meni se čini kao prekratkom razgovoru. Rekla sam dobro na početku onu kinesku izreku da smo čuli toliko mudrosti od tebe, toliko dragulja, toliko stvari koje mi mame koje nismo još došli do ovdje gdje si ti došla možemo primijeniti, jer mislim da je to mudrost primijeniti ono što je već neko prošao prije nas. Ja ti se zahvaljujem i želim ti samo puno sreće, puno blagoslova u svim godinama koje su ispred tebe. Hvala ti, Petra. A vama, dragi gledatelji, naravno da neću odati ko je sljedeća gošća, sljedeći tjedan, odnosno za dva tjedna. I dalje stoji moja ponuda da mi se javite putem maila, da predložite možda ili sebe ili neku svoju prijateljicu, mamu koja ima nekakvu zanimljivu priču za podijeliti s nama. Ostanite i dalje uz nas, gledajte nas, Mama u fokusu.